Jeste li ikada pogledali u nebo i zapitali se zašto su praktički svi komercijalni zrakoplovi koje vidite bijele boje? Je li to samo pitanje estetskog dizajna ili iza ovog raširenog fenomena stoji skriveni znanstveni razlog? Većina ljudi pretpostavlja da je to samo želja zrakoplovnih tvrtki, ali stvarnost je mnogo fascinantnija. Pripremite se jer ćemo danas otkriti znanstvene, ekonomske i sigurnosne tajne iza najčešće boje u komercijalnom zrakoplovstvu. No, prije nego što otkrijemo zašto ova naizgled jednostavna boja dominira nebom cijelog svijeta, ako vas fascinira zrakoplovstvo i želite otkriti tajne zrakoplovne industrije, pretplatite se na kanal sada i lajkajte ovaj video. Jer uvjeravam vas da je odgovor puno iznenađujući nego što zamišljate. A sada krenimo. Fizika iza bijele boje. Prije nego što uđemo u tehničke detalje, razmislite o ovome na trenutak. Što bi se dogodilo da su komercijalni zrakoplovi crni, jarko crveni ili čak sjajno zlatni? Ako automobili mogu imati apsolutno cijeli spektar zamislivih boja, zašto zrakoplovi ne koriste tu istu raznolikost? Osim toga, ako upečatljive boje mogu učiniti nešto mnogo privlačnijim i pamtljivijim, ne bi li zrakoplovne tvrtke to trebale iskoristiti kako bi se istaknule u žestokoj konkurenciji? Pa, odluka o bojanju zrakoplova u bijelo nipošto nije slučajnost niti obična tradicija. Zapravo, to ima veze sa znanošću, operativnom sigurnošću, masovnom ekonomskom uštedom i, koliko god nevjerojatno zvučalo, čak i sa zaštitom okoliša. Za početak bijela boja ima temeljnu fizičku prednost. Reflektira sunčevu svjetlost mnogo bolje od bilo koje druge boje u spektru. Zašto je to toliko kritično za zrakoplovstvo? Zamislite komercijalni zrakoplov izravno izložen suncu satima dok je parkiran u zračnoj luci pod podnevnim suncem. Da je cijeli trup crne ili tamne boje, apsorbirao bi masivno više toplinskog zračenja. To bi dramatično podiglo temperaturu unutar putničke kabine i utjecalo na osjetljive unutarnje sustave. Znanstvene studije koje su proveli NASA i proizvođači zrakoplova pokazale su da zrakoplov s tamnom bojom može postići površinske temperature do 80 Celzijevih stupnjeva pod izravnim suncem u tropskim ili pustinskim klimama, dok bijeli zrakoplov ostaje na oko 50 Celzijevih stupnjeva u potpuno istim uvjetima. Tih 30 stupnjeva razlike apsolutno je kritično za brojne sustave. U zračnim lukama kao što su Dubai, Phoenix ili Las Vegas, gdje temperature asfalta ljeti mogu premašiti 60 Celzijevih stupnjeva, još ova toplinska razlika postaje još izraženija. To ne bi bilo samo iznimno neugodno za putnike i posadu koji čekaju na ukrcaj u zrakoplov koji se pekao na suncu. Također bi moglo ozbiljno utjecati na osjetljive elektroničke komponente zrakoplova. Navigacijski, komunikacijski i kontrolni sustavi leta sadrže poluvodiče i integrirane krugove koji imaju ograničenja radne temperature. Prekoračenje ovih granica može uzrokovati kvarove ili ubrzano propadanje. Hidraulički sustavi koji pokreću krilca, kormila i stajni trap također su osjetljivi na prekomjernu toplinu. Hidraulička tekućina može izgubiti viskoznost i učinkovitost pri visokim temperaturama. Aluminiji i kompozitni materijali od ugljičnih vlakana koji se koriste u modernoj konstrukciji zrakoplova šire se na toplini. Produljena izloženost ekstremnim temperaturama može uzrokovati zamor materijala i značajno smanjiti vijek trajanja letjelice. Inženjeri su izračunali da se za svakih 10 Celzijevih stupnjeva razlike u održavanoj temperaturi krstarenja strukturni vijek trajanja trupa može smanjiti do 5%. Tijekom desetljeća službe to predstavlja masovne razlike. Osim toga, kada je unutrašnjost hladnija prije ukrcaja, potrebno je manje energije iz klimatizacijskih sustava, a PUA za hlađenje kabine prije polijetanja. Tipični zrakoplov može uštedjeti između 50 i 100 litara goriva po letu samo na predhlađenju. To se izravno prevodi u uštedu goriva i manje trošenje sustava klimatizacije. Tijekom 30.000 letova u životnom vijeku zrakoplova govorimo o 1,5 do 3 milijuna litara ušteđenog goriva samo zbog ovog faktora. Otkrivanje kvarova i strukturna sigurnost. I ovdje dolazi razlog koji vrlo malo putnika uzima u obzir, ali je apsolutno vitalan za sigurnost.
Bijela boja uvelike olakšava vizualni pregled pukotina, udubljenja, udaraca ili znakova korozije na trupu zrakoplova. Strukturni nedostaci mnogo su vidljiviji na svijetloj površini nego na tamnoj. To omogućuje timovima za održavanje da otkriju i riješe potencijalne probleme prije nego što postanu ozbiljni rizici za sigurnost leta. Zamislite koliko bi komplicirano bilo pronaći pukotinu od 2 cm na potpuno crnom ili tamnoplavom zrakoplovu pod prigušenim svjetlom hangara. Na bijelom zrakoplovu te iste pukotine odmah se ističu. Tehničari održavanja također mogu lakše otkriti curenje hidrauličke tekućine, motornog ulja ili goriva. Svaka tamna mrlja na bijeloj površini odmah je vidljiva tijekom rutinskih pregleda. Ova sposobnost ranog otkrivanja spriječila je nebrojene nesreće tijekom desetljeća. Sigurnost zračnog prometa uvelike ovisi o pedantnim vizualnim pregledima, a bijela boja je najbolji saveznik u tom procesu. Izravni ekonomski učinak. Razgovarajmo sada o novcu u konkretnim terminima, jer da, boja također ima masivan i izravan ekonomski utjecaj na operativne troškove zrakoplovnih tvrtki. Bojanje cijelog komercijalnog zrakoplova izuzetno je skup i doslovno težak proces. Cijeli sloj boje može dodati između 250 i 500 kg dodatne težine zrakoplovu, ovisno o veličini letjelice i složenosti dizajna. Srednji Boeing 737 zahtijeva približno 150 litara boje da bi se potpuno prekrio osnovnom bijelom šemom. Veći Boeing 777 treba oko 200 litara. Divovski Airbus A380 treba više od 250 litara boje. Što je svaka litra specijalizirane zrakoplovne boje teži približno 1,2 kg. A zrakoplovna boja nije jeftina, može koštati između 200 i 400 dolara po litri, ovisno o tehničkim specifikacijama. I kao što znate iz osnovne fizike, što veću težinu zrakoplov nosi pri polijetanju, to mora potrošiti znatno više goriva da bi održao visinu i brzinu krstarenja tijekom cijelog leta. Svaki dodatni kilogram se broji u zrakoplovstvu. Zrakoplovni inženjeri pedantno su izračunali da za svakih 100 kg trajne dodatne težine zrakoplov troši približno 0,5% više goriva tijekom cijelog svog radnog vijeka. Ako to ekstrapoliramo, 500 kg dodatne boje ekvivalentno je otprilike 2,5% većoj potrošnji goriva. Za Boeing 777 koji leti 4000 sati godišnje trošeći 7000 litara na sat, to predstavlja dodatnih 700.000 litara godišnje. Uz prosječnu cijenu goriva od 0,80 dolara po litri, govorimo o 560.000 dolara više godišnje samo za gorivo po svakom zrakoplovu. Pomnožite to s flotom od 100 zrakoplova i to je 56 milijuna dolara godišnje. Ali to nije cijela ekonomska slika. Bijela je boja koju je mnogo lakše održavati na duge staze nego bilo koju prilagođenu ili složenu boju. Kada zrakoplov treba popravke nakon 5 do 7 godina službe, znatno je jednostavnije i ekonomičnije uskladiti standardnu bijelu nijansu. Prilagođene boje zahtijevaju specifične mješavine boja koje moraju točno odgovarati izvornom tonu koji je možda malo izblijedio s godinama izlaganja suncu i atmosferi. To znači znatno veće troškove specijaliziranih materijala i radnog vremena tehničara specijaliziranih za usklađivanje boja. I djelomično ponovno bojanje oštećenih dijelova može koštati 3 do 4 puta više s prilagođenim bojama u odnosu na standardnu bijelu. Zato odabir bijele boje pomaže zrakoplovnim tvrtkama da uštede doslovno milijune dolara u akumuliranim troškovima održavanja tijekom tipičnog životnog vijeka svakog zrakoplova, što je obično 20 do 25 godina aktivne službe. Zaštita od ultraljubičastog zračenja. Sada dolazi dio koji vrlo malo ljudi zna, ali je apsolutno kritičan. Bijela ne samo da reflektira vidljivu svjetlost, već učinkovito reflektira i ultraljubičasto zračenje sunca. Na visinama krstarenja između 10.000 i 12.000 metara zrakoplovi su izloženi znatno intenzivnijim razinama UV zračenja nego na površini Zemlje. Ovo zračenje može razgraditi moderne kompozitne materijale koji se koriste u konstrukciji zrakoplova. UV zrake uzrokuju ono što se naziva fotodegradacija
proces koji postupno slabi polimere i smole u kompozitnim materijalima. Bijela boja djeluje kao zaštitna barijera koja reflektira do 80% ovog štetnog zračenja. Zrakoplovi obojeni tamnim bojama doživljavaju veće propadanje materijala tijekom vremena. To zahtijeva češće i skuplje popravke ploča trupa i strukturnih komponenti. Utjecaj na okoliš koji rijetki razmatraju. Ovdje dolazi još jedan iznenađujući dio. Bijela boja nije samo ekonomična za zrakoplovne tvrtke, već je i znatno prihvatljivija za okoliš nego što većina zamišlja. Kada zrakoplov troši manje goriva, zahvaljujući manjoj težini boje, izravno se smanjuju emisije ugljičnog dioksida. Zrakoplov lakši za 500 kg može uštedjeti otprilike 3000 litara goriva godišnje. Što tih 3000 litara prevodi se u otprilike 7,5 tona manje CO2 ispuštenog u atmosferu godišnje po svakom zrakoplovu. Kada to pomnožite s flotama od 1000 zrakoplova globalnih kompanija, kumulativni učinak je masivan. Osim toga, budući da su bijeli, zrakoplovi reflektiraju više toplinskog zračenja i trebaju znatno manje energije iz klimatizacijskih sustava za održavanje ugodne unutarnje temperature. To također doprinosi smanjenju njihovog ukupnog ugljičnog otiska. Neke studije procjenjuju da korištenje bijele boje umjesto tamnih boja smanjuje globalnu potrošnju goriva zrakoplovne industrije za otprilike 0,3%. Može se činiti malo, ali predstavlja milijune litara ušteđenog goriva godišnje. Vrijednost preprodaje i komercijalna svestranost. Ali postoji još jedan ključni ekonomski faktor koji zrakoplovne tvrtke uzimaju u obzir. Vrijednost preprodaje zrakoplova. Komercijalni zrakoplovi stalno se prodaju, iznajmljuju i prenose između zrakoplovnih tvrtki. Zrakoplov obojen u standardnu bijelu boju mnogo je privlačniji na tržištu rabljenih letjelica. Nova zrakoplovna tvrtka može jednostavno dodati svoje logotipe i korporativne boje na bijelu podlogu bez potrebe za potpunim ponovnim bojanjem. Ako je zrakoplov obojen vrlo specifičnom ili razrađenom šemom boja, nova tvrtka mora uložiti $100.000 u potpuno uklanjanje prethodne boje i nanošenje nove. Ovaj proces potpunog ponovnog bojanja može trajati između 2 i 4 tjedna, vrijeme tijekom kojeg zrakoplov ne ostvaruje prihod. Za zrakoplovne tvrtke vrijeme na zemlji je izgubljen novac. Je tehnički proces bojanja zrakoplova. Da biste u potpunosti cijenili zašto je boja toliko važna, morate razumjeti tehnički proces koji je uključen. Bojanje komercijalnog zrakoplova nije kao bojanje automobila. Cijeli proces može trajati između 1 i 2 tjedna za veliki zrakoplov. Prvo, zrakoplov se mora pedantno očistiti kako bi se uklonili masnoća, prljavština i zagađivači. Zatim se postojeća površina lagano brusi. Nakon toga nanosi se sloj antikorozivnog temeljnog premaza koji štiti aluminij ili kompozitne materijale. Na kraju se nanose 2 do 4 sloja završne boje, ovisno o boji i dizajnu. Svaki sloj se mora potpuno osušiti prije nanošenja sljedećeg. I cijeli proces se mora izvoditi u hangaru s kontroliranom temperaturom i vlagom. Ukupni trošak potpunog ponovnog bojanja Boeinga 737 može premašiti $100.000. I za divovski Airbus A380 trošak može doseći $300.000 ili više. Ovi masovni troškovi tjeraju zrakoplovne tvrtke da vrlo pažljivo razmišljaju o svojim odlukama o boji. Šarene iznimke koje potvrđuju pravilo. Ali čekajte, što je s onim zrakoplovima koji doista imaju upečatljive boje i razrađene dizajne? Možda se sjećate nekih kultnih i pamtljivih dizajna koji se ističu u zračnim lukama. Karakteristična živahna plava boja Southwest Airlinesa, koja pokriva otprilike 40% trupa, ali zadržava 60% bijele boje. Šareni geometrijski uzorci zrakoplovnih tvrtki poput Air New Zealanda, koji je stvorio tradicionalne maorske dizajne u crnoj boji na bijeloj podlozi. Kreativni i duhoviti dizajni kulule u Južnoj Africi, koji doslovno označavaju dijelove zrakoplova tekstom poput This Way Up na repu.
ili posebne tematske šeme Alaska Airlinesa koji povremeno boji cijele zrakoplove dizajnima lososa ili sportskih timova. Emirates koristi bež i zlatnu boju uz bijelu, ali samo u prugama. Qatar Airways koristi duboku bordo boju, ali opet samo kao akcente na pretežno bijeloj podlozi. Čak i zrakoplovne tvrtke poznate po prepoznatljivim bojama zadržavaju bijelu kao bazu. Iako su ovi dizajni vizualno upečatljivi i generiraju besplatni publicitet procijenjen na milijune, većina njih strateški koristi bijelu kao pretežnu osnovnu boju pokrivajući najmanje od 60 do 70% trupa. To znači da pod tim ukrasnim prugama ili pažljivo dizajniranim šarenim uzorcima boja, glavni trup i dalje ostaje pretežno bijel. Na taj način koriste sve toplinske, sigurnosne i ekonomske prednosti koje smo spomenuli. Dok dodaju strateški postavljene prepoznatljive vizualne elemente koji pomažu trenutačnom prepoznavanju brenda u zasićenim zračnim lukama. Studija zrakoplovnog marketinga otkrila je da putnici mogu prepoznati svoju zrakoplovnu tvrtku 3 sekunde brže s prepoznatljivim šarenim dizajnima. Dakle, isplati li se doista s financijske točke gledišta bojati zrakoplov u upečatljive boje? Zrakoplovne tvrtke koje to čine općenito su izračunale da pozitivni vizualni učinak, poboljšana prepoznatljivost brenda i besplatno oglašavanje na društvenim mrežama opravdavaju procijenjeni dodatni trošak. Braniff International u 70-ima prijavio je porast prepoznatljivosti brenda od 18% nakon uvođenja svoje slavne višebojne flote. Ali su na kraju djelomično bankrotirali zbog visokih operativnih troškova koji su uključivali održavanje boje. Ali to definitivno nije najčešća pojava u globalnoj industriji. Velika većina zrakoplovnih tvrtki, otprilike 85% prema podacima industrije, odlučuje zadržati svoje flote pretežno bijelima s korporativnim logotipima i minimalnim strateškim akcentima u boji. Vidljivost i sigurnost u hitnim slučajevima. Postoji još jedan kritičan sigurnosni razlog koji malo tko uzima u obzir. U slučaju nesreće ili hitnog slučaja, bijeli zrakoplovi znatno su vidljiviji spasilačkim timovima. Ako zrakoplov izvrši prisilno slijetanje na udaljenom terenu, snježnim planinama, pustinjama ili čak u oceanu, jarko bijelu boju lakše je uočiti iz zraka tijekom operacija potrage i spašavanja. Iako se čini kontraintuitivnim da je bijela boja vidljiva u snijegu, stvarnost je da se većina nesreća ne događa na snježnom terenu. A kada se dogode, tamne oznake zrakoplova, te sjene i poremećaj snijega čine ga uočljivim. Spasilački timovi koriste više metoda detekcije uključujući radar, transpondere za hitne slučajeve, ELT signale i vizualnu potragu. Bijela boja maksimizira vizualnu vidljivost u većini mogućih kopnenih okruženja. U nesreći leta 1549 US Airwaysa koji je sletio u rijeku Hudson 2009. godine, bijeli trup Airbusa A320 bio je odmah vidljiv spasilačkim brodovima i helikopterima. Svih 155 putnika spašeno je u nekoliko minuta. Dodatni faktor ptica. Postoji i sigurnosni faktor povezan s sudarima s pticama koji malo tko zna. Ornitološke studije pokazale su da ptice bolje uočavaju površine visokog kontrasta. Bijeli zrakoplov naspram plavog neba ili sivih oblaka pruža vizualni kontrast pticama. Neke studije sugeriraju da to može malo smanjiti sudare s pticama, pa iako glavni faktor ostaje brzina zrakoplova. Zračne luke u područjima s visokom aktivnošću ptica selica prijavile su podatke koji sugeriraju marginalno smanjenje udara s flotama koje su pretežno bijele u odnosu na tamne, iako dokazi nisu konačni. Povijest boja u zrakoplovstvu. Povijesno gledano, prvi komercijalni zrakoplovi nisu uvijek bili bijeli. U 1950-ima i 1960-ima mnoge su zrakoplovne tvrtke eksperimentirale s razrađenim šemama boja. Pan Am je imao zrakoplove s velikim plavim prugama. Braniff International postao je poznat po svojim zrakoplovima obojenim u živopisne boje poput narančaste, tirkizne i jarko-žute u 70-ima. Ali kako je industrija sazrijevala i operativni troškovi postajali kritičniji, zrakoplovne tvrtke počele su usvajati bijelu boju kao standard. Naftna kriza u 70-ima učinila je uštedu goriva prioritetom. Još danas je konsenzus industrije jasan.
bijela je jednostavno najpametniji izbor iz svih kutova, znanstvenog, ekonomskog, sigurnosnog i ekološkog. Moderna tehnologija bojanja. Tehnologija bojanja zrakoplova značajno je napredovala. Moderne boje sadrže posebne reflektirajuće čestice koje maksimiziraju odbijanje topline. Također uključuju spojeve koji su otporni na koroziju, štite od erozije uzrokovane kišom i tučom te zadržavaju svoj sjaj tijekom godina izlaganja ekstremnim atmosferskim uvjetima. Neke zrakoplovne tvrtke eksperimentiraju s nanotehnološkim premazima koji su još lakši i izdržljiviji od tradicionalnih boja. Ovi premazi budućnosti mogli bi dodatno smanjiti težinu i održavanje. Sada kada znate sve ove znanstvene i tehničke informacije, sljedeći put kada vidite bijeli zrakoplov kako veličanstveno leti nebom, i razumjet ćete da to nije samo proizvoljan estetski izbor, to je pažljivo izračunata odluka temeljena na toplinskoj fizici, znanosti o materijalima, sigurnosnom inženjerstvu, ekonomskoj analizi i odgovornosti prema okolišu. Boja koja se čini tako jednostavnom, ali iza čijeg univerzalnog izbora stoji toliko snažnih znanstvenih razloga. Tko bi mogao zamisliti da bijela, najosnovnija i najneutralnija boja od svih, može imati tako masivan i višestruki utjecaj na cijelu globalnu industriju komercijalnog zrakoplovstva? A sada je pitanje, jeste li znali i jedan od ovih tehničkih i znanstvenih razloga prije gledanja ovog videa? Je li vas iznenadilo otkriće koliko inženjeringa stoji iza nečeg tako naizgled jednostavnog kao što je boja zrakoplova? I ako vas je ovo otkriće tajni komercijalnog zrakoplovstva fasciniralo i želite nastaviti otkrivati nove tajne zrakoplovne industrije, pretplatite se na kanal sada i lajkajte ovaj video. Javite mi u komentarima koji vas je od ovih razloga najviše iznenadio ili znate li neki drugi zanimljiv podatak o zrakoplovima. Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo nastaviti istraživati tajne svijeta zrakoplovstva.